obavezno učenje hrvatskog jezika, produljenje radnih dozvola na 3 godine, visoke kazne poslodavcima za radnike na crno. Najvažnije su to stavke budućeg zakona o strancima koje se još bruse i dorađuju. Primjena ovog zakona velik je zalogaj za Hrvatsku, koja tek treba integrirati strane radnike u društvo. Sigurno da ćemo u zajedničkom radu više resora, jer ovo ne može biti resor, niti pitanje niti jednog resora, pogotovo ne policije, ćemo naći neko rješenje koje će morat biti skrojeno prema onome što je Hrvatska stvarnost. Među 90.000 trenutno registriranih stranih radnika u Hrvatskoj je i 26-godišnja Fatma. Bez znanja jezika nije joj lako. 2 godine ja sam ovdje u Hrvatskoj, bila sam u Rijeci, ali sad zbog tečaja ja sam u Zagrebu. Imam 50 godina za medicinu iz Afganistana, ali trebam još 1 godina, pa onda trebam znam puno hrvatski kao Hrvat. I hoćem hrvatski jezik, pa kad završam hrvatski jezik, pa onda studiram medicinu. Radim u Zaru, ali ne između ljudi, jer ne znam jako dobro hrvatski, pa onda radim u skladišta. Zahvaljujući nevladinoj organizaciji Centar za kulturu dijaloga, Fatma dio slobodnog vremena provodi kao voditeljica radionice arapskog za osnovce. Probaj ti ako nekako. Kako god ispadne. Fatma je zbog rata napustila Afganistan. Iako je u Zagrebu i njena sestra s obitelji, a u Rijeci njeni prijatelji, kao liječnica voljela bi raditi u svojoj domovini. Integracija u hrvatsko društvo većini stranaca je kompleksna i teška. Zamislite sad kako je kada neko dođe i tu je kratko vrijeme i nema razvijenu društvenu mrežu u Hrvatskoj, u stvari sve mu je novo i nepoznato. Puno je to izazova od priznavanja inozemnih kvalifikacija, odnosno tih diploma, od zapošljavanja u struci, od ostvarivanja svojih radnih prava, odnosno postoje problemi kršenja radnih prava i kao i diskriminacije, suočavanja sa predrasudama, stereotipima. Država i društvo trebaju učiniti više na promjeni odnosa prema ljudima na privremenom radu i boravku. Zato bilo bi jako dobro kada bismo dali na razini Europske unije, dali na razini Hrvatske, ponajprije na razini Hrvatske, mogli već sada razmišljati o nekakvoj projekciji kako, na koji način bi te ljudi dobivali statusi koji bi njih vodili ka stalnom mjestu boravka, ka državljanstvu, jer su to pitanja koje svaki dan, vjerujte mi, većina izbjeglica postavljaju. Iz vlade najavljaju određene pomake. Sve te dozvole su privremenog karaktera, tako da one ne znače dozvolu stalnog, trajnog boravka u Hrvatskoj, a to pitanje će se riješiti i sa noveliranjem cijelog niza zakona, prije svega zakona o strancima. Strancima koji su se odvažili ovdje pronaći bolji život, svaka pomoć i pomak ka boljoj ravnoteži rada i kapitala više nego potrebna.